Umjetna inteligencija će gotovo sigurno biti jedan od sektora koji će predvoditi tržište u ovom ciklusu i vjerujem da će uskoro mnogo projekata iskakati sa objavama da imaju neku poveznicu sa umjetnom inteligencijom. Projekt Bitenzor je dobio vašu pozornost na kanalu, te ću u ovom videu podijeliti sa vama moje viđenje potencijala kriptovalute TAO. Pozdrav, ja sam Dejan, vaš online kripto suputnik, dobrodošli u Kripto evoluciju. Prije nego krenemo dalje, želim napomenuti da ovim videom ne želim stvoriti nikakav hype, već moju perspektivu i neka očekivanja od kriptovalute TAO po pitanju cijene. Te ako smatrate da ovo nije projekt za vas, i to je sasvim u redu. Video je napravljen prema želji zajednice nakon videa o Bitenzoru, koji ako se prvi put susrećete sa ovom kriptovalutom i projektom Bitenzor, svakako preporučam da pogledate jer smatram da je dobra polazišna točka za upoznavanje sa ovim kompleksnim i moćnim kripto projektom. Idemo sad u akciju. Započet ću ovaj video sa onim što ako ovaj projekt podbaci, propadne, nestane zbog nekog razloga. Iako se ideja razvijala dugo vremena, moramo biti svjesni da je to još uvijek mlad projekt i za ovaj scenarij ću dati 5% šanse. Drugi dio koji ne smijemo zanemariti jest nedostatak interesa. Jednostavno da ne bude prepoznata vrijednost decentralizirane umjetne inteligencije. Iako mislim da je i to jako malo vjerojatno, uzeti ću i ovaj scenarij u obzir. Dajem i njemu 5% šanse i u tim uvjetima TAO bi napravio 100 do 150 dolara. U toj situaciji zašto se uopće opterećivati, zar nije jednostavnije staviti u Bitcoin pa bez brige i pameti. Treći scenarij koji ne smijemo izostaviti, a dati ću mu 10% šanse da TAO dosegne vrijednost od 500 dolara. U nekom vrhuncu bula pod uvjetom da bude samo dio hajpa, ali ne dostavi nikakav proizvod, ne dostavi kvalitetu i pod pretpostavkom da će vrhunac bula biti u drugoj polovici 2025. i da TAO dosegne tržišnu kapitalizaciju oko 5,2 milijarde dolara. A otkud nam takve brojke? Iako sam o tome govorio u videu o Bitenzoru, TAO slijedi tokenomiju Bitcoina, pa upravo kao što je bilo i kod Bitcoina, kao što je bio slučaj kod prvog halvinga, broj TAO će biti 10,5 milijuna, što možete vidjeti i na već spomenutoj stranici taostats.io. Kao što je Bitcoin nakon prvog halvinga premašio vrijednost 1000 dolara, i ne, ja vam ne pokušavam pričati priču o TAO kao novom Bitcoinu, no cijena Bitcoina je tada dosegla tu vrijednost samo na osnovu hajpa. Baš i nije imao neku uporabljivost u to doba, zar ne? TAO ima već sada upotrebu, o čemu sam isto govorio u videu o Bitenzoru. Ovdje dajem 40% šanse da će dostići cijenu od 1000 dolara. No u cijeloj priči kad se spoje upotreba, projekt sa dobrom tokenomijom, poticajna sredina koju TAO definitivno ima i sektor koji ima pozornost tržišta, što je u ovom slučaju umjetna inteligencija, te pođemo li od pretpostavke da će vrijednost kripto tržišta biti veća nego u prošlom bulu, imamo još neke cijene. A uzmemo li u obzir da je procjena recimo OpenAI preko 80 milijardi dolara, a prema stranici Statista sektor umjetne inteligencije bi trebao vrijediti 2025. preko 400 milijardi dolara, tako da očekivati da TAO dođe između 2 do 3000 dolara nije ništa nerealno, te bi tada tržišna kapitalizacija TAO iznosila maksimalno 31,5 milijardu dolara, što bi u proteklom bulu dovelo TAO nešto ispod 10. mjesta u vrhuncu prošlog bula. Ovaj scenarij je po meni nekih 30%. Tržišta mogu biti jako iracionalna i kao što nam se nekad čini da cijena nečeg ne može niže,
ona ode još niže u bear marketu. Obrnuto od toga je u bull marketu, pa su neki projekti i prije dostizali nevjerojatne cijene. Ovdje ću samo spomenuti još jedan projekt, odnosno fork Bitcoina, Bitcoin Cash, koji je sa istom tokenomijom dosegao vrijednost preko $4000 još davne 2017. Zato zadnjih 10% dajem na vjerojatnost da TAO može i do $4000 u vrhuncu bula. Ovo je bilo neko moje kratko viđenje cijele situacije sa TAO, svjestan rizika, ali i potencijalne nagrade. Ne zaboravite da sa TAO možete raditi i staking, o čemu sam radio video. Ovo nisu financijski savjeti, već samo moje ideje i razmišljanja. Toliko bih toga još volio podijeliti sa vama o ovom projektu, zato pišite mi želite li više znati o upotrebi, novostima, validatorima i naravno što mislite o ovim cijenama za TAO. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, podijelite prijateljima na društvenim mrežama, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!